Bio je to Borut Pahor, mi idemo uživo do Brisela, tamo je naša Katarina Drlja. Katarina, kakva je reakcija Evropske komisije na dogovor Zagreba i Ljubljane? Evropska komisija svakako pozdravlja dogovor između Hrvatske i Slovenije i predsjednik Barroso i komisar za proširenje Stefan File čestitali su i Hrvatskoj i Sloveniji i naglasili kako je to dobar znak kad su u pitanju dobrosusjedski odnosi dobrosusjedske države. Komisar File naglasio je i kako je to i pozitivan znak za Zapadni Balkan, kako dokazuje da se i najteži problemi mogu riješiti dijalogom i suradnjom. Iako u Briselu ovih dana sve više slušamo o financijskoj krizi, o krizi eurozone i eura, možda se čini kako ova vijest nije toliko bitna, ali iz samog ureda komesara Stefana Filea javili su kako se ipak radi o bitnoj, velikoj i dobroj vijesti, jer Europa ipak među svojim novim članicama ne želi više države koje imaju probleme sa svojim susjedama. A sada s ovim dogovorom konačno može započeti arbitražni proces. Katarina, reci nam detalje oko ove preostale trojice arbitara. O čemu će zapravo oni odlučivati? Pa, izabrani predsjednik i preostala dva člana arbitražnog suda prije svega su stručnjaci iz područja međunarodnog prava. Predsjednik Gilbert Guillaume bio je čak predsjednik Međunarodnog suda pravde, na primjer član je stalnog arbitražnog suda, član suda za mirenje i arbitražu bio je i sudac, na primjer u pomorskom sporu između Perua i Čilea. Njemac Bruno Sima isto je tako sudac Međunarodnog suda pravde, a Von Low, vodeći je odvjetnik i akademičar na području međunarodnog prava. Svi oni dakle imaju iskustva kada je u pitanju rješavanje međunarodnih sporova, a u ovom konkretnom utvrđivat će tijek granice između Hrvatske i Slovenije na kopnu i na moru, vezu Slovenije s otvorenim morom i režim za korištenje relevantnih morskih područja. Katarina Drlja u Briselu objasnila nam je ko su arbitri i o čemu će odlučivati, a hrvatski stručnjak za međunarodno pravo akademik Davorin Rudolf za Al Jazeeru je izjavio da je današnjim izborom sudija rješena i posljednja prepreka za rad arbitražnog suda. Očekuje da cijeli proces bude dovršen u roku od godinu i po. Objasnio je i proceduru koja sada slijedi. Sada počinu takozvane procesne radnje, sastat će se najprije sud, to je taj arbitražni sud od 5 članova. Tri su neutralci, a jedan je iz Hrvatske sudac, a drugi je iz Slovenije. I on će započeti te procesne radnje i države i Hrvatske i Slovenija prije svega morat će se očitovati što smatraju spornim. Da li je spor samo granica na moru ili je sporna i granica na kopnu, odnosno da li su sporne neke točke na kopnu. Dakle, jedna i druga strana se očituju. Počinje taj takozvani pismeni dio postupka, kasnije će biti usmeni i na kraju će se sud sastati i donijeti odluku koja je konačna i na koju se ne može ni jedna strana žaliti, nego će morati jednostavno tu odluku izvršiti.